Gospodo, dragi gosti, poštovani naši budući korisnici, mi vam želimo iskrenu dobrodošlicu u općinsku salu, općinu Žrtvu. Mi smo na natječaj raspisali za dodjelu zemljišta, određenim odlukama smo sufinansirali kupovinu zemljišta. I evo, meni je drago kao načelniku da smo ono što smo imali osigurano, koji ima zemljište riješeno na vlastito ili zajedno sa općinom, oni evo ispunili su uvjete da danas smo mogli potpisati 20 ugovora za rješavanje vašeg stambenog pitanja. Znači, imamo, ja mislim, 12 ugovora sa ministarstvom za izgradnju i plus još 8 islamska zajednica i korisnici, od tih 8 opet, ja mislim, 2 za izgradnju, ostalo je za kupovno stanovanje, ne znam ja, ili na drugi način rješavanje. Uglavnom, meni je drago da danas imamo potpisani 20 ugovora, ako Bog da ubrzo i riješeni stambenih pitanja. Ja prije svega zamolim izvođača da on svoj dio odradi profesionalno što prije, a ovi koji budu imali sredstva za kupovnu stanova ili na drugi način koji budu riješili da što prije uđu u svoje, u svoje kuće, odnosno u svoje stanove. Prilikom posjete načelnik općine Žrtvu u 7. mjesecu 2014. godine, mi smo se dogovorili da će Federalno ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica sa općinom Žrtvu pristupiti obnovi po sistemu ključ u ruke za 10 korisnika. I evo, drago mi je da smo danas ovdje u poziciji da možemo pristupiti realizaciji tog dogovora. U međuvremenu je došlo do potpisivanja protokola sa Islamskom zajednicom Bosne i Hercegovine, Federalno ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica. U tom protokolu stoji da će Islamska zajednica i Federalno ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica pokušati zajedno se uključiti u rješavanje kako infrastrukturnih projekata, tako i stambenih jedinica na prostorima koji su završeni ovom prirodnom nepogodom poplavom. I ovo je danas od počinjanja realizacije tog potpisanog protokola. Ja se zahvaljujem načelniku općine koji je sa svojim službom zaista marljivo radi ovaj period da dođemo do današnjeg dana potpisivanja protokola, a tu je trebalo dosta administrativnih poslova u radu oko izmjene određenih odluka. Zahvaljujem se Islamskoj zajednici na čelu sa Reis Ul Ulemom, Efendijom Kavazovićem, koji je prepoznao da je dobro da više institucija pristupa realizaciji projekata jer se tako može bolje i adekvatnije rješavati ova ogromna šteta koja je nanesena. Naravno, našem zamjeniku danas, Fendi Smajiću, koji je u ime Reis Ul Uleme prisutan i potpisao ove ugovore, našem zemljiškom muftiji, glavnom imamu, i drago mi je da smo evo danas pristupili realizaciji tog protokola. Ja vas sve iskreno selamim i pozdravljam i zadovoljstvo mi je da danas u ime islamske zajednice ima mogućnost da pomognem ovima koji su najugroženiji danas u Bosni i Hercegovini. Čovjek je najugroženiji onda kada nema krova nad glavom. Veoma sam sretan da islamska zajednica je u situaciji da pomaže one koji su do sada pomagali islamsku zajednicu. Vi znate raznim sedgijama, zekijatom, sadakatu fitrom, izgradnjom džamije na vašim područjima pa i drugima, pogotovo tamo gdje se vraćaju naše izbjeglice. Vi ste učesnici izgradnje cjelokupne Bosne i Hercegovine. Evo, mi smo presretni da vam danas možemo uzvratiti onoliko koliko možemo, jer vi ste najugroženiji poslije ovih poplava na ovom području. Uvaženi ministre, dragi naš načelniče općine, čestitam vam na uloženom trudu, čestitam vam na ovom dolasku i ovim načinom mi hoćemo da kažemo da je islamska zajednica i ministarstva federalna kao i druga ministarstva
evo i načelnik općine, smo odgovorni ljudi za svoje građane i mi smo obavezni da vam pomognemo onda kada vam je pomoć najpotrebnija. U kompletnom današnjem projektu vidjeli ste 10 objekata, 10 kuća, gradi ministarstvo za izbjegla i raseljena lica i sa sufinansiranjem islamske zajednice, dakle pola-pola. Ostalih 10 kuća, 10 objekata finansira kompletno islamska zajednica, bez učešća ministarstva, u suradnji sa općinom Ževče. Vrlo je važno napomenuti da su ovo sredstva koja islamske zajednice koja su sakupljene od naših džematlija, od naših članova islamske zajednice diljem svijeta. Posebno moram naglasiti da je islamska zajednica Bošnjaka u Njemačkoj donira sredstva za kompletna tri objekta, a jedan džemat u Njemačkoj, Kamp Lindfort, još jedan dodatni četvrti objekat. Ovo je vrlo važno da naši džemati u Njemačkoj i diljem svijeta čuju i da znaju da su njihova sredstva upotrijebljena tamo gdje su oni.